Dobrodošli u moju malu oazu mira na otoku Hvaru, u jednom malom mjestu koje se zove Milna. Za vas sam danas pripremio jedan jednostavni klasik na bazi dominikanskog ruma Brugala. Radit ću jedan klasik daiquirija. Biću vrlo jednostavan, spojit ću neke autohtone sastojke. Svoju barsku mješavinu ću pripremiti na jedan vrlo jednostavan način. Koristit ćemo Brugal Extra Dry. Zašto bijeli? Odlučio sam se za bijeli iz razloga što želim dati naglasak na određenim drugim sastojcima koje ću koristiti. Kao što je poznati prošek koji obitelj Tudor radi od 3 sorte grožđa: plavac mali, pošip i muškat. Ovo je prošek koji odležava u hrastovim bačvama 3 godine. Te ću na kraju dodati sirup od autohtone naše sorte višnje. Koji će mi dati jednu finu slatkoću. A da bi sve to izbalansirao i dobio jedan kvalitetan omjer slatkoće i kiselosti, iskoristit ću svježi hvarski limun kako bi dobio prekrasan balans i omjer između slatkoće i kiselosti. Morat ćemo dobro malo promiješati. Imam jednu posebnu čašu s obzirom da dolazimo iz jednog malog mjesta. Ovo inače od kud uzimam led je bukara. Bukara su nekad koristili u poljima kad su brali lavandu pa su pili vodu iz nje, kasnije u konobama vino i tako dalje. Procijedit ćemo moju varijantu daiquirija, ukrasiti višnjom, svježom maslinovom grančicom koju smo ubrali netom prije i normalno nezaobilazna je i nešto što nam daje u principu potrebitu energiju, snagu, ljubav, moć, svježu lavandu. E pa, dragi moji prijatelji, ovo je jedna moja moderna verzija daiquirija, spoj, ajmo reći, Kariba, Mediterana, prekrasne Hrvatske i nadam se da će vam se svidjeti.